Najveći fanovi Super knjige ovo subotnje jutro nestrpljivo su iščekivali. U 2 uzastopna termina punili su se stolci kinodvorane kako bi se odgledala premijera posljednje sezone omiljenog crtića. No nisu samo dječica uzbuđeno došla zauzeti svoja mjesta. Mislim da je stvarno na tako živ način prikazane su te biblijske priče, da često puta dok moja djeca gledaju, onda ja onako malo ostanem s njima i onda pustim koju suzu jer skužim nešto što sam čitala puno puta, odjedanput je oživljeno kroz tu animaciju. I dobar je spoj modernog, ajmo reći kao Gizmo, kao robot, zanimljivo za djecu, a opet je poruka dobra i oni kako idu u prošlost, ali se vraćaju današnjost da Isus živi dan danas, tako da super crtić. Smatram da je jako dobar projekt, zapravo koji djeci može približiti, možda njima zanimljivi, možda njima najbolji nekakav način, zapravo da upoznaju Bibliju, odnosno Sveto pismo i na neki način se povežu malo već u tim najranijoj dobi, da već pomalo rastu u vjeru. Prije samog prikazivanja najnovije epizode, Super knjiga tim pripremio je bogat i zabavni program u kojemu uživaju jednako koliko i publika. Za mene najdraži trenutak je kad ja dođem pred djecu i kad vidim njihova lica, njihove osmijehe, a kad krene epizoda, tišina. I onda kad krene pjesma, koliko su animirani, koliko znaju riječi, koliko znaju pokrete i koliko vidim da mi nismo sami u ovome, nego da smo zajedno svi i sa tom djecom i s roditeljima u ovom cijelom projektu. It was amazing to see all the children and how they were interacting with the song. I love it when they sing and dance the song, and it's just wonderful to see the smiles on their faces. Ovaj rasplesani event bio je poseban i po tome što su ga posjetila poznata glumačka lica hrvatske televizijske i kazališne scene. A upravo oni zaslužni su da brojni likovi popularnog crtića govore hrvatski. Inače imao sam sigurno 20-ak, možda i 30-ak likova. I bilo je divno, bilo je inspirirajuće, bilo je posebno, bilo je drugačije, pogotovo ove, ajmo reći, dobre likove i ove likove iz Biblije koje sam radio, onda sam imao nekako posebno nadahnuće i neku inspiraciju gdje sam želio dodatno unijeti energiju, emociju u sve te riječi, u te prekrasne divne tekstove, divne priče koje šalju jednu univerzalnu poruku. Crtić je u stvari genijalan zbog toga što ima, teme su vrlo teške, ali ima 3 lika koji osvježavaju cijelu priču, znači Gizmo, Luka i Ela, i koji tu priču čine, približava klincima, jer da nije tako, ima puno epizoda koje su vrlo teške čak i za odrasle. To je jedan baš lijepi glumački izazov igrati ove uloge, tako da je i diže ljestvicu odnosa prema poslu, zato što jednostavno imaš neki emotivni razlog. Nakon zabavnog uvodnog dijela uslijedio je trenutak kojeg su najmlađi s uzbuđenjem iščekivali. Jako mi se sviđala današnja epizoda i najviše mi se svidjelo kada je Ela išla pjevat i molit se Bogu i to mi je bilo super. Ja bih volio da mi svi likovi budu prijatelji, zato što su mi svi predobri. Mogu reći da je to neki crtić koji nas poučava što više ljubiti Isusa i što više otići prema njemu. Svaka, pa tako i ova epizoda, nosila je pouku ispričanu kroz situacije u kojima su se našli poznati biblijski likovi poput Danijela i Jone. Djeca mogu zaista uživati i roditelji s njima i naučiti puno toga i u krajnjoj liniji biti bolji ljudi. Iz današnje epizode bi voljela da moj djeci ostane to da kad su u nekom problemu životnom da se sjete zazvat Boga i tražiti ga da ih spasi i znam da će se Bog odazvati. Da ne gledaju samo svoje interese, nego da uvijek pomažu drugima u potrebi. Iz današnje epizode poruku koju bih htjela prenijeti djeci da je Bog živ, da je Bog stvaran i da čuje i uslišava naše molitve. A da ne ostane sve na željama roditelja, upitali smo dječicu što su naučili iz pogledane epizode. Pa naučio sam da je uvijek Bog uz nas i da se nikad ne trebamo bojati. Pa da Bog može spasiti bilo koga u najtežim trenucima. Da je jako lijepo pomagati drugima.
da Božja čuda stvarno mogu biti predobra. Da Bog uvijek pomaže i on uvijek odgovori na naše molitve. Žao mi da je zadnja sezona, ali sigurna sam da će se nešto novo izroditi iz toga. Itekako, već se rađa. U najavi su brojni projekti vezani za super knjigu poput vjeronaučnih programa koji će koristiti epizode crtića da bi se djeci približile biblijske priče. Također radimo na aplikaciji, super knjiga aplikaciji i to imamo i bit će epizode na hrvatskom jeziku, igrice, Biblija prilagođena djeci, mislim fenomenalno nešto. One of the new things that we're developing at the moment is also Superbook in British Sign Language. And we want also children who normally don't have access to programs like Superbook to have access and to understand the truth of God's word and His love for them. Epizode su gotove, ali puno još projekata nas čeka.